Gospodine, Saša, dobro večer. Dobro večer. E, kako je? Evo, dobro, htio bih da vas se zahvalim što ste me pozvali da budem gost vašeg pod podcasta i očekujem prijatan razgovor sa vama. <laughs> sad ću, sad ću ja vama. Sad ću ja vama reći, ne morate vi meni isto presirati. Ja, ja, ja vama ovaj, kako neki kažu Naravno, zbog godina, ali prije svega poštovanja, naročito zbog toga što ste napravili sve za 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 bodybuilding i isto tako rezultate koje koje ste postigli. To ćemo ovaj uh pričati sigurno evo jedno sat i pol, 2, ali, ali slobodno možemo bez bez presiranja, ali bitno je najaviti zato što ovako kad, kad, ja kao mlađi kad, kad u startu ne kažem da, da evo da si ti isto tako inzistirao da ti ne persiram onda budu kao joj, kao kak si bezobrazan kako možeš čovjek <laughs> tako razgovarati, ali čisto evo da imamo kao dokaz da, da imamo ovaj tvoje, tvoje dopuštenje pa naravno možemo e, kakva, je, kakva je trenutna situacija, evo kako vidimo po društvenim mrežama, pogotovo po Instagramu e, baš smo se ovo ovaj jučer isto nešto čuli pa i vidio sam da si stavio ovaj storiji za, za ruke da si bio baš odradio dosta onako malo jači trening znači i dalje si u, onako u jakom treningu možemo slobodno reći pa, znaš kako trudim si i dalje da vežbam koliko je god to moguće dobro i jako e sad koliko to mogu da iznesem u ovom momentu pitanje ali, ali kažem da se trudim stvarno e, radim Dosta redovno, treniram bar pet puta nedeljno, desi se nekada odradim i, i dva kratka treninga u toku dana, jedan prepodne, jedan uveče, to lepo raspodelim po nekom mom, uh, onom mišljenju, ja, ja vežem neke grupe mišića, ono šta mislim da bi mi u tom momentu prijalo i odgovaralo i to tako odradim. Da, da li onda svaki dan s obzirom da je pet treninga tjedno, da li onda onako onaj, radiš klasičan split, da svaki, onaj, svaki dan jednu skupinu ili radiš uh, ne, par ne, skupina više puta tjedno? Ja, ja godinama već radim kružni trening. Kružni trening. Dobro, znači veći... cijelo tijelo. Da, ne bukvalno cijelo tijelo, ali desi se da odradim u dva, tri dana da okrenem celo tijelo. I kad sam se spremao, zadnji put za takličenje, ja sam to radio tri puta na jedin. Dobro, to je pa ovo od 2021. To, to nije previše vežbi. To odradi se za, za grupu po dve vežbe najviše, pa se onda ide na drugu grupu mišića i tako, tako prepodne, tako uveče. Ja to sve iskombinujem onako kako ja mislim da treba sad tačno da vam u ovom momentu kažem kako to ide, e, pa ne bi mogao sada. Ali e, taj način treniranja me u zadnjih godina stvarno odgovara. Lada pa da, da. Ne, ne radim ono tipa uzmem da radim leđa pa sad odradim šest, sedam teških vežbi. Ne. Ja sam završio sa takvim treningom. Ja odradim dve dobre vežbe i onda to, recimo, isto odradim uh, u roku dva dana. Pa, pa opet za dva dana. Tako da je uh, telo non-stop u nekom, uh, kako da kažem, uh, non-stop imam taj tonus dobar Uh, Nonstop imam tu napumpanost i, i čini mi se da mogu lakše da se oporavim. Pa da, dobro, kol, kol, kakav je intenzitet, volumen i to, koliko ima, koliko recimo, ne znam, ako su prsa, kol, koliko onda bude vježbi za, za prsa i koliko serija? Pa, pa recimo, ako su prsa, uh, na jednom treningu radim kosi, i kroz, recimo, mm -hmm. na stajlama. I ništa više. Znači, odradim kose mm -hmm. okay. do maksimuma, recimo, 5 serija i onda vratim dve opadajuće sa većim brojem ponavljanja. Mm -hmm. I zatim odradim a, a, na, na sajli ono, znači, i tu znam da stavim dobra opterećenja, jer dobro kontrolišem tu vežbu. I to se sve završava otprilike u od 12 do 15 serije te dve vežbe. Ja sam završio s brodima. E, prehrana trenutno kakva je? Jel dalje sve onako po PS-u? Jel no, uopće ne, ono... Ne, ne. <laughs> ne. Jedemo svakako opuštenije. Ali e, trudim se da unesem određenu količinu proteina u toku dana. I ovo... Protini su naravno životni porekla ono e, belo meso, jaja, neka crveno meso i tako. E, dosta hidrata, dosta u vidu e, pirinča, krompira, dvopeka, čak pojede mi nešto slatko, nije mi to nikakav problem. Ali kažem, imam jedan lavnu kontinuitet i nemam problem sa, sa potrošnjom niti, niti se gojim niti imam problem sa viškom kilograma ja sam uvijek u nekoj onoj poluformi mogu očas posla da dođem na onaj nivo koji je potreban pred takmičenje onog Da li to ima veze sa, sa brzinom metabolizma? Vjerovatno da. I godine i staž, vežbanja. sve je to povezano. Ok, zadovoljan sam i treningom i ishranom, dobro se osjećam. To je to. A, koja je trenutna kilaža? trenutna kilaža je 103 kilograma. 103, na visina. 180. Pa dobro, da, to je, to je super, to je, to je zavidna težina s obzirom na formu isto koja je. I samo da, da kažem isto za one koje ne znaju, 52 godine, je li tako? Da. Ja sam zapamtio, ja sam. Da. Je, tako da to je, to je ovaj svaka čast, forma zavidna, evo, svi koji, koji gledaju isto pogotovo za ovu mlađu publiku, ja ću, ja ću staviti isto ispod i link ovaj opis uh, za, za Instagram profil Saša Stanković, isto da vide isto. zapravo što se tiče same dugovječnosti i bodybuildingu i kako to trenutno izgleda, jer stvarno mislim, gle, vjerojatno sigurno je, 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 je i, i, i forma uh, mora se održavati kontinuitet jako, jako dug jako visok da, da zapravo ono tijelo da, da se čovjek može dopustiti možda ne jest toliko čisto kako bi možda trebao, a forma bude i dalje, dalje postojana. Tako da, još s obzirom da, da hrana e, nije toliko dobra i na, na 52 godine to je stvarno zavidna, zavidna figura, ali kažem, to, to je staž tako da definitivno svaka čast. Ali kad pričamo o tom stažu i, i koliko zapravo već godina. E, je, je, je taj natjecateljski bodybuilding aktualan, kako je to sve počelo, kako je krenulo, gdje je bio prvi susret s bodybuildingom, mi smo svi onako jako fascinirani, mi smo ova internet, ja sam još onako, ajde, ja sam kasnije malo dobio internet, ali mi smo ova internet generacija i telefon generacija, mobitel, mi nemamo taj kako da kažu, mi sebi uopće ne možemo zamisliti <laughs> kako ste vi prije u to doba dolazili do informacije, kako je to sve izgledalo. Pa ajmo ajmo prvo od tog dijela, ono, gdje je bio taj prvi susret pa prvi uh, sa nekim susret. bodybuilderom? Prvi susret je bio još u novootvorenom sportskom centru u Boru. Znači, otvorio se sportski centar u Boru 86. godine. Tamo je bila napravljena teretana nova, znači za ono vreme, vrhunska. Nije bila puno velika, ali je imala komplet ono znači olimpijske šipke i, be, i bench klupe i bučice i lat mašinu i Donji Kotur i još neke smit-mašina, znači bilo je ono svega što je dovoljno za najosnovnije vežbanje u tom momentu, naravno. Za nas je to bilo i previše. I tad mi kao klinci imali smo mogućnost da odemo tamo da se rekreiramo. Ono da e, bili su dani rekreacije e, ponedjeljak sreda, petak. Verujte da nisam propuštao dan kad je bila teretana u pitanju i ovo, vrlo rado sam odlazio tamo. E, bilo je tu dosta ljudi koji su dolazili i ja sam u nekom kratkom vremenskom periodu e, počeo da dobijem zavidno na snazi. Znači, za vrlo kratko vrijeme ja sam tu postao jači od mnogih vežbača koji su i ranije dolazili pre mene. I e, u tom momentu sam i vidio da, da meni to ide. E sad, kasnije prošlo je dosta vremena... E, upoznao sam uh, selektora Zorana Stojića. On mi je malo tu pomogao oko ishrane. On je isto inače iz Bora. Mm -hmm. uh, uh, otkrio mi je nešto oko te proteinske ishrane, oko uh, ono tipa oslić, pirinač, uh, šargarepa, pileti na sve što je ono u svom Sve što se znalo, on je, on je pokušao da mi prenese. Kod njega sam i vežbao neki određeni period, pa sam kasnije prešao kod novice Pauljičića, legende, bodybuildinga u boru čovjeka koji se takmičio sa Petrom Čelikvom, sa Prljevićem, sa Fihretom Hođićem, sa uh, celom tom starom garniturom bodybuildera. I tu sam počeo da učim ono što se kaže lac Teretana je bila napravljena u podstanici uh, termoelektrane koja se nalazila u podrumu jedne zgrade znači ono samo rezane ploče izmušene onako profil FI 30 šitke pravljene znači sve su to no, svaku od tih sprava je pravio neki majstor koji nema veze sa, sa današnjim spravama koje koje konstruišu inženjeri i, i ozbiljni ljudi ali mi nismo imali mogućnosti da, da biramo gdje ćemo da vežbamo. Vežbali smo na tom mestu, zavoljeli smo to i tu sam naučio da radim i, i čučanje, i mrtvo dizanje, i te šipku, i, i ravno razlačenje, i koso, i ravni kosi benč. Bilo je mnogo teških bučica, sećam se da su ispod benč klupe stajali tegovi od jednoručni od 55 kg. To je u to vrijeme bilo stvarno dosta. A recimo jednoručni pregib smo posle nekog određenog staža u tom podrumu uspevali da radimo sa 45 kg bučice. Po 12 ponavljanja na jednoj ruci. E sad, verovatno je tu bilo i varanja i svega i ali naučeni smo da, da vežbamo tvrdo i jako. Jer, jer, se na taj način u, u to vreme i radilo. Jer nije se puno razlikovala ta atletska gimnastika ranije od bodybuildinga. Čelik je dosta informacija pokupio od Švarcenegera, pa su oni kasnije to od Čelika preuzimali na sebe i kažem, od novice sam dosta naučio. Znači, uh, novica Pauličić, on je u to vrijeme bio sedmi u Europi i 13 u svetu. Znači, imate, imate slike, izguglajte, vidjet ćete. Uh, Pauljičić, uh, čelik, Prljević, Fihret Hođić, to je ta garda a ja sam imao sreće da budem kod tog čovjeka i da da na neki način ono približi neke stvari na nama koji smo početnici. Tu bi izdvojao svog velikog prijatelja Dejana Novakovića sa kojima sam sa kojim sam trenirao stvarno dosta dugo i kasnije se on prebacio na, na MMA i Imao je, imao je on par takvičarskih sezona, ali kasnije se prebacio na borilački sport. Ovim putem ga i pozdravljam, on sad živi u Švedskoj. I e, Volio vo, bi sigurno da čut, mislim svi bi voljeli čut, možemo malo, malo u detalje, pogotovo u tih 80-ih onda kad je bio sami početak, kako je izgledao taj trening? Evo recimo, kako je izgledao nekakav split, da li se isto radila, da li ono sradilo nije, koji danas? Deset, nije 80 to, to je od recimo, moje prvo takmičenje je bilo 96- godine. Znači, Dobre. ja sam tad kao klinac otišao u taj sportski centar, ali kasnije neko zbijne ležba već krenulo 90-ih godina. Baš ono, je, pa možemo, da, možemo od toga, možemo da, od toga onda vremena, da. ali ja sam mislio da je to, to taman, da su bile, znači, da. kraj, ono, kraj 80-ti, početak 90 i kak je izgledao taj trening onda, ne znam, ako se je ovo radilo, prsa, leđa, koji god je bio split, koje vježbe i kakav je bio isto intenzitet onda u to vrijeme na treninzima? Pa recimo, uh, tipa za, za leđa. Konkretno, radila se obavezno lat mašina ispred, znači do brade i iza vrata. Znači, tu se radilo po 5-6 serija obavezno. Zatim se radilo jednoručno veslanje teškom bujčicom u petkom, pa se radila tešika. Pa se radio purover preko kljupe, znači onaj teškom bujčicom ono, Uh, izolacioni baš za za prednji deo Latissinus. I uh, na kraju recimo par serija mrtvog dizanja i tako sve sve su to bile uh, nije bilo mašina. Bil, postojala je lat mašina, postojala je mašina za donji kotvor. sve ostalo su bili ono uh, sirovi tegovi, su vođe, što se kaže. Da, i te, u to vrijeme je bilo je teško naći nekoga, recimo, tko nije imao dobra leđa. Svi su imali dobra leđa. Pa, imali su. Imali su, jer se nešto taj način. Hm. Da, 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 za razliku od danas, te, evo, te vježbe sve i, i, i teški jednoručni, jednoručno veslanje s bučicom, pogotovo pullover ovaj preko glave na klupi, no, to ja se ne, ne sjećam kad, sam ja, kad sam ja vidio, ne, to se više, ja se evo stvarno ne sjećam, kad sam, kad sam vidio nekoga da, da, da je to radio. Da. Ja, tu, neke vježbe jednostavno tu, tu odu postoji, izvini, tu postoji tehnika da li su ti laktovi znači, više rašireni ili više idu unutra. Kad su više rašireni, onda, onda više pogađaš latisimu se, čim, čim ih skupiš, onda više ide na, na, na grudi. Znači, vežba je kombinacija vrudi i leđa, odlična već. Sad je svi uglavnom rade na lat mašini, ono na... Mm. Ali š... to je i bolje, jer manje je mogućnost da se čovjek povrezi. Nije, yeah, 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 yeah. To, to da. Uh, znači, već... prvo i onda, aj, onda, onda te... Uh, ne, pardon, pardon, izvojim. znate. <laughs> izvoli, pa sam dodao te. <laughs> kada je onda prvo, prvo takmičenje bilo? Znači, 96. prvi put kad je, kad je bio izlazak na divu. 96. godine prvo takmičenje, to je bilo prvenstvo Jugoslavi. Ili ne, 96. godine kup Jugoslavije u Smederevu E, tada sam bio puno teškaš. Znači, ja sam imao prelaz iz puno u tešku. Prvih godinu, dve dana sam ja bio poluteškaš teškaš i tu sam imao, bio sam na nekoj granici. 88, 89 do 90 kg. I tad sam izašao, u konkurenciji su tada bili Rajko Sekulić i Nikica Lazić. Uh -huh. Nikica u van serijskoj formi, Rajko, stari Vuk, znači, uh, nisam imao tu neku šansu kao početnik da se, ono što se kaže, uh, takvičim sa njima, ali... Recimo, već, već na tom prvom takvičenju ja sam uzeo bronzalnu medalju i Било е доста такви чара, било у категорија, тешко и тешко и рани. ха излазиле е на бини по 10-15 озбини такви Тоа То данас не можеш да видиш, поготово у тим тежин категорија. Данас ти у тешко е кати два такви чара. Да, на жалост. А мене е то нешто најатрактивни во годи билди. Да се не уреди сви, je sve kategorije. Svako svako daje svoj neki maksimum, trude, trudi se da odradi formu, ali teško je napraviti ogromnu mišićnu masu. Yeah, yeah. A već te, te kategorije od 80 do 90 i preko 90 su stvarno nezgodne. Jer treba tu dosta da se ulaže, mnogo da se mnogo treba čovjek da radi, da se posveti svemu tome, nije lako, nije ni malo lagano. Kako je došlo uopće do te odluke da onako idem, idem na prvo natjecanje? Ja, Nagovor Zorana Stojića, pošto sam u to vreme bio stvarno napredan vežbač, ono klinac koji je odskočio od svih i on, on je rekao, sale ti bi trebao da ideš na takmiči Zašto da, da ne probaš. Evo, napravit ćemo program za ishranu. Uradit uh, ćeš formu, uradit ćeš tu definiciju kako god budeš mogao na najbolji način. I ja sam to poslušao, bilo mi je zanimljivo to. I kažem, te 96. godine se pojavio u Smederevu poslije uh, na jesen već 96. To je bilo, proleće je bilo Smederevo, 96. je bilo uh, Kučevo prvenstvo Jugoslavije. Tad je u mojoj konkurenciji, isto u poluteškoj kategoriji, nastupio Petar Čelik i Jovica Savić. Jovica Savić uh, fantastične proporcije, simetrija, čelik, stari vuk, ono, ja opet treći. <gledan> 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 I ovo... Ali... Mi, ko, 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 je, ko je pobijedio pardon, ovi, Savić ovi, ili, ili Čelika? Sa, Savić je dobio Čelika. Savić je dobio Čelika i Savić je bio jako ozbiljan takmičar u tom nekom periodu. Ja mislim da, da ga niko nije pobedio. Dok god se tako vičio. E, imao je par puta ozbiljne duele tu i sa mnom, i sa Peđom Miloševićem iz Beograda, e, i sa Dejanom Novakolićem, mojim e, prijateljem, ali Jovica je bio tako nekako, baš je bio izvajan. kasnije se tu pojavilo dosta takvičara um, u teškoj kategoriji, pa ne znam, nema sa kim nisam stajao na Bini, stvarno. I iz Srbije, i iz Hrvatske, i iz Bosne, i preko kad smo išli takvičili se. I bilo je dosta stvarno kvalitetniš, i polu i teškaše. ja ću ovako kronološki, e, znači ovako, pa, pa možemo kroz te titule, isto koje su bile kategorije i, i da publika se isto upozna, e, citirat ću na, na Instagramu, e, znači 11 titula državnog prvaka, da. dvostruki prvak Balkana, šampion Mediterana i ću mnogih apsolutnih titula, to je pretpostavljeno ovim kupovima, međunarodnim natjecanjima i to. Da. Uh, koja, koja kategorija? To je, to je većinom bila teška kategorija, ali teška kategorija preko 90 kg i bilo je par puta ono izlazaka kada su delili tešku do 95. Znači, bila je nekad teška od 9, lako teška od 90 do 95 i preko 95 su bili ono, ono baš teškaši. Ali to je bilo par puta. Možda. E, uglavnom sam najbolje forme pravio, to je nek, neke 2009. 10. godine, e, tu, sam ime, tu mi je telesna težina bila na vagi oko 101,5 kilo, ali što se kaže, ono, suvarak. Znači... ko barutu. Da. Mislim, to je i za ono vreme bila ozbiljna forma. Baš ono, šta je za mene definicija? Za mene definicija nije vaskularnost. Vaskularnost to je, to je nešto genetski. To ili imaš ili nemaš. Kod nekoga su vene a... izražene, kod nekoga nisu. A, definicija je ona tvrda forma separacija poprečne pruge na mišićima i to je prava forma. Znači, kad se vidi jedan ozbiljan eh, trening i staž na, na mišiću, zrelost, što se kaže. Je, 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 ja se ja slažem. A sad vas, uh... sto Ljudi imaju, dođu sve nama, a kad stegne ruku ili nogu, nigde se po Da. E, kod tih svih titula, koja je nekako onako najupečetljivija, koja je ostala, koja je možda najdraža, ili ne znam kako ćemo to ovaj, definirati? Pa recimo, izuzetno mi je draga titula prvenstva Mediterana 2002. godine. Tad sam, recimo, e, bio izuzetno spreman, ali nisam uopšte očekivao da mogu da pobedim Francuza i na koji su bili pored mene. Znači, čak šta više na vaganju i na nekom zagrevanju, pitam jednu moju drugaricu, kažem, da li je moguće kako ovi ljudi izgledaju, kako ja mogu s njima, a onak me ne Kaže, pa ti ne vidiš sebe. Kaže, ti ne vidiš kako, kako ti izgledaš, čovjek. I posle predizbora ja sam već vodio na polufinalu, nisam mogu da veru I ovo, ovo poslije do, došlo je finalno večer, slobodan poziv i proglašenje i ja prvi na kraju čujem. Neverovat, ali stvarno sam bio spreman tada. Se kaže suvi veliki. Zatim ono prvenstvo Balkana u Atini 2005. kad je naša reprezentacija pokupila sve moguće medalje, tad je bila izuzetno jaka ekipa tu su bili Peđa Petrović i Marko Dimitrijević i Peđa Milošević i Gora Nikolić i Slaviša Đorđević. Da ne, da ne zaboravim slučajno nekog, neka mi oproste ako, ako se ne setim. Ali stvarno smo tad bili kao tim ono dominantni. Jer svi smo bili jako, jako dobro spremni. Da, da, pa forma je bila tad u to vrijeme Znaš da su svi u formi ono, to, to uopće nije sporno da. da Bio sam i na prvenstvu Mediterana Recimo u, u Italiji Ali tu nisam dobro prošao Tu je vaš Antonij je bio recimo Drugi Ali je mogo i da pobedi po meni Antonija sam gledao 2010. isto u U Holandiji Tad je izdominirao Znači, to je bila jedna savršena forma. Mi njega izuzetno cenim i poštujem kao takmičara, jer je izneo to na pravi način. Umeo je, je dobro i da pozira i celokupan taj njegov sklop je bio impozantan na bini. Imao i, vi, i veličinu i punoću i simetriju i tu prezentaciju. Sve to lepo spako u jednu celinu. A od srpskih takmičara izvojio bi ovako obavezno Igora Milanovića. I jako mi je a žao iskreno što nije napravio nešto veliko. Jer taj čovjek je po meni mogao i do olimpije i možda i u po meni i u prvih pet jer takav potencijal takva genetika sa onim nožurdama ramenima stvarno prava šteta što, što nije iskoristio mislim da nije iskoristio svoj model Da, šteta, šteta, de, definitivno je, velik je kad sam nedavno baš gledao fotografije i stvarno je to izgledalo za, za to vrijeme onako posebno. E, I danas bi, bi bio jako, jako dobar. Onda šta bi još izdvojio? Izdvojio bi Beograd Open 2010. godine kad sam bio u konkurenciji sa, sa Terzom mjesta Borili smo se ono žestoko i sudije su presudile u moju korist. E, meni je strašno žao što se njemu desilo ono, ali znam da je on jak i da je mnogo dobar čovjek prvo. I jedna prava naša legenda. I Kažem to, takmičenje mi, mi je isto jako puno ostalo u sećanju, ovako, jer je prvo bilo jako masovno. Došlo je, em što je bilo međunarodno, jer došli su i Česi, Slovaci, ljudi iz Hrvatske, Bosne i naši takmičari, i čini mi se da je na merenju bilo i oko 250 takmičara. Što sad... Redko gdje možeš ono da, da vidiš. I tako bilo je dosta takmičenja za zanimljivih jedna duga karijera od 96. do 2021. godine sa ne nekim prevelikim pauzama. Oko se ukupno natjecanja je odrađeno... O, sam Bog zna. Koga? <laughs> nakon, <laughs> na, na, nakon 50 izlazio, čovjek prestane brojati. Izlazio broja. sam dva puta godišnje proleđe i ja se obavezno znalo Bio sam u Extreme Gym ekipi tamo uh, posle 2002. godine sam otišao da živim u Beograd. Mm -hmm. Zaposlio se kod Peđe Vučkovića tamo uh, bio član njegove ekipe Extreme Džima, čuvene u to vreme. Peđa Vučković je bio za to vreme ispred, se kaže, ispred vremena. On je prvi dovuk u, ovim prostorima hammer mašine, pokretne trake, stepere. Znači, napravio jednu ozbiljnu priču za to vreme to je neka 2002 godina i ranije on to počeo da radi još, ali ja sam tada otišao u beograd i nastavio sam život tamo. Živo sigurno desetak godina u beogradu I kažem, imali smo tu dobru ekipu, prvenstveno zbog toga što je on bio nekako ispred vremena. Napravio nam je dobre kontakte sa Šarčevom i od miška sam dosta stvari tu naučio u nekom periodu kad je dolazio nesebično je on davao neke informacije nama znaš ono uvijek je htio da pomogne Šarče je jedan veliki čovjek ne samo kao sportista nego ovako čovjek koji nije prepotentan koji je pristupačan sa, sa kojim možeš uvijek da razgovaraš Extreme gym je bilo jedno mjesto gdje se skupljao sav beogradski krem od strade, sportisti, e, i oni ljudi sa druge strane zakona, znači sve na jednom mjestu i bilo je jako zanimljivo tamo. Da, tako to obično bude, ovaj negako Ovaj bodybuilding ide uvijek uz neke bodyguarde i topa, pa on. Uđeš recimo u teretanu i ti imaš utisak da si u nekoj diskoteci. To je bilo, kažem, ispred vremena. Uđeš u ono devojke, tu su ono fitness, veliko traje, spinning, taj bol. Tu se trenira žestoko znači tu su i ozbiljne mašine ima tu i tegova ima svega ali jedna gomila ljudi je ono svi cirkulišu lepo raspoloženje svi su voljeli da dolazi tu da to je super za motivaciju kad, da. kad vidiš da oko ono oko tebe da, da ne, svi veru, treniraju ima sad takvih teretana. mislim da te, više su ove korporativne pa onda ove da. velike sve da ima sad modernih teretana kudi kamo, veliki je kapital ušao i ono ljudi otvaraju i oni koji bi trebali to da rade a i oni koji koji nemaju veze o tom sportu i, i životu uopšte usuđuju se da rade takve poslove ali to je sad tako normalno jer svako zna sve no, da, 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 jer kažem, opet imamo te informacije, mi smo ova internet generacija, pa onda preko, preko njega i crpimo sve, dok opet tad u to vrijeme, eto, ono, čuli bi nešto od Čelika, čuli bi nešto od Šarčeva, i, i, ono, uh, kad ti Petar Čeli, kad ti, Miloš nešto kažu, onda možeš to onako shvatiti dosta, dosta ozbiljno, jer opet ljudi imaju nekakve rezultate iza sebe, a danas postoji svakakvih ljudi koji nemaju nikakve rezultate, a daju si zapravo <laughs> dijeliti svakakve savjete. Neki, ne, neki dan sam naletio na, na neki video gdje uh, njih par koji s, zajedno imaju možda, njih trojica zajedno imaju 150 kila i pričaju o znanstvenim istraživanjima o, o hipertrofiji mišića i kako najbolje narastu teretani. Sve to super ali dečki, da, da znate vi kako se raste, onda bi imali mišiće, jel? Da. Tako da danas je ono, danas je to malo, malo dosta drugačije. Danas je sve drugačije. Danas živimo neki život, ono, ja to upoređujem sa mobilnim telefonom. Ušao si u neku aplikaciju i sa tebi je izašla, u... nisi još ni čestito pogledao šta, o čemu se radi, već ti je izašla neka nova stvar i ono te mani i tera te da zatvoriš ovo što si počeo i da odeš na tu stranu. E, takav je život danas. E, ništa se ne radi ono lagano na te kompletno. Sve polovično i ofretno. <laughs> je, to je istina. Ali valjda to tako ide, ne znam. Tako se dala živi da vas je neka nova brzina. Je, od ovih isto još, još valja spomenut, što sam vidio na fotografijama isto, od ovih velikih bildera, vi ste se svi zajedno jel, natjecali, tu je bio i Mirsar Terzo isto, jel tako, na, na da. par takmičenja, ako se ne varam. Mirsar Terzo, Jadron Damijalović. E... Valenčik, Juraj, Jovica, Savić, onda Peđa Milošević, Petar Klančir, Igor Milanović, Peđa Petrović, Antonio Furić, Dražen Vrbančić, Bilo je stvarno dosta ljudi ja sad u ovom momentu možda nekog iz, izostavim marko petrović uh, Jovica savić njega sam pomenuo već da. pa u principu svi ovi malo malo jači malo mislim jači da. ako gledamo cijelu scenu svi ovi najbolji zapravo tu balkanski uh, boljevila je iz rijeke dejan Matošević ko bi još spomenuo. To je to od prilike. Ma da, ma joj, ma ima ih. Ali mislim, ali kad gledamo ali, ova valna imena, to su definitivno ta. Recimo u tom nekom vremenskom periodu, kažem od 2000. do 2010. godine, je stvarno bilo dosta vrahunskih teškaša i poluteškaša. Aha. Znači, bili su tako ljudi spremni da su u svakom momentu mogli da pobede jedni druge. Kad ovaj drugi nije u formi, kad je za su ono nespremni da... Znači, nisu bile velike razlike, jer svi su jako dobro i vežbali i dobro izgledali. Znači, jedna ozbiljna konkurencija na bini Kažem, redko kad se desilo da odeš na takmičenje da, da nema 10-15 ljudi na bini u tvojoj kategoriji. Da, pogotovo u teškoj, mislim, ono, da. Kak, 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 kakav je prije bio taj omjer, ako govorimo o kategorijama, znači imali smo tu neku, ajmo reći, laku i tu srednju tešku, teška je bila, jel, prevu često u slučajeva preko 90. E kakav je onda bio omjer uh, natjecatelja u ostalim kategorijama? Da li, ovim, da li je u ovim manjim kategorijama bilo više natjecatelja ili je teška kategorija nekako bila onako tu među najbrojnijim? A znate kako je i, i u lakšim kategorijama je bilo uh, baš dosta kvalitetnih takmičara. Ja bi izdvojio recimo Slavišu Đorđevića koji je bio prvak Evrope u lakoj kategoriji e, bilo je dosta takmičara je izlazilo i u tim lakšim kategorijom. Mas, masovnija su bila takmičenje u, u svakom slučaju više ljudi dolazi. Sad je ono organizuje se neki kupi recimo e, ne može da se ono sabere 15 takmičara došlo na takmičenje. U svim kategorijama. I onda se bira apsolutni poved. Od čega prijatelj? Mislim, nema, nema nema konkurencije. Ono što sam bio u posljednje vreme posmatrao i gledao Jagodina jeste jedno najozbiljnije takmičenje sada i, i uh, Beograd Open isto oni rade to na jedan ozbiljan način i dođe dosta tu ljudi. Ali kažem, ranije je to bilo tako normalno da takvičenja budu posvećena, da ima konkurencije. E sad, ne znam zašto je popularnost pala, verovatno zato što ljudi možda ne vide smisa u svemu tome, ono, tipa, nemate neke lake zarade od toga, Naš neće više niko da trenira iz nekog zadovoljstva i nego eto tako, svi gledaju to, da li tu nešto mogu da profitiraju, da odrade neko jedno ili par takvičenje i onda da nešto rade, snimaju, treniraju nekog online i to je to. Pa da, to, to, to je istina, zato znači što se odmah gleda danas, e, pogotovo taj dio, ono, kao šta će ti do, nemaš ništa od toga. A pod, pod ništa se, mi, se, misle novci, jel često, znači sve povezujemo, znači ispada da sve što radimo u životu trebamo raditi samo zbog novaca. Znači nema nikakve satisfakcije, zadovoljstva, bodybuilding isto često nije, ono, kao treniraš pa sad to nešto, nego eto sve se gleda kroz, kroz tu prizmu ali e, zašto, zašto nema teškaša toliko puno kao što je prije bilo ha ne znam vjerojatno zato što je to izuzetno zahtjevno i traži mnogo ulaganja baš iz tog razloga zato što ne mogu tu puno da profitiraju mladi to ne gledaju danas na način na koji smo mi gledali mi smo voljeli da imamo da pravimo te Velike mišiće, prvenstveno zbog nas samih, jer smo se tako e, lepši i bolje osjećali. Voleli smo to. A danas ne postoji toga. Oni bi htjeli, znaš, kao nešto da, da odrade, ali ako bi to moglo za, za par meseci u vrh glave ili niko ne razmišlja o nekom ozbiljnijem stažu, o nekom e, ulaganju na malo duže staze. Pa i snalaženju svem u svemu tome, ako je problem oko financija i svega, niko ne želi da se cima, da se trudi, da, da nešto uh, bolje sebi postavi od svega toga. Da, pa pričali smo evo nešto ranije o tome da, da taj dio spomenemo da teško je izgraditi mišiće zapravo i biti dobar bodybuilder. Znači nije lako, puno je tu svega potrebno da čovjek dođe do jedne zavidne mišite mase i mislim da se to jako podcjenjuje danas, jer danas je ono, uzmi nešto i bit ćeš takav. To je česmo nekakva ono stigma, da je neko takav i da je velik, ima 120 kg, samo zato što je uzeo nešto, a sve ovo ostalo što čovjek treba napravi da dođe do toga, nažalost pada, pada u drugi plan. Da, tako je, nažalost. Niko se ne pita koliko je tu radnih serija teških odrađeno, koliko je vremena provedeno, koliko znoja proliveno. Svi to gledaju ono kao, e, eh, to je zbog toga i toga, on je koristio to i to, znaš, to. Svi traže neko opravdanje u, se, u tome da, da se oni slučajno ne bi upustili u tako nešto. Ali ne postoji više ni ljubav takva prema tome, čini mi se, ne znam. Da, da, da ja se slažem s tim, malo, meni, malo. Meni, se, meni, meni to tako izgleda. Malo je teškaše, evo, evo, kod nas sad, trenutno, tu su Saša Lampaš i Vuk, ono, i te su ostali. Da. To su dva čovjeka. Koji... Ja meni, meni, da, da. Kolika je Srbija, ima dva čovjek. De su ostali? Da, imamo jednog. Mi imamo jednog, ja mislim, jednog za sad, da. Da. Za, ove, za ostale ni ne znam, evo iskreno, za ostale zemlje ne pada mi niko na pamet, barem koje je neko možda zvučnije ime, ako govorimo o Bosni, a, Makedoniji, a, evo, možda Bugari imaju, vrlo vjerojatno, samo nismo upoznati s njima, ali evo na našem području, baš, jako, jako slabo, a, što je ono, na cijelu Srbiju, dva, dva teškaša, i s obzirom da, da Srbija ima na godišnjoj razini i puno takmičenja i svega. I ozbiljan broj natjecatelja u reprezentaciji. Isto tako, nevjerojatno je da, da su samo dva, dva teškaša. Da. I s time da Saša ni Saša ne može biti ništa drugo nego teškaš. Kad čovjek ima dva i pol metra. <laughs> tako da on, on, onda i hoće u manju kategoriju ne može. Ne može. Samo je veli. Veliki čovjek. Da, mislim, mislim ono, da, ima i frame ogroman, e ono, širok je i sve, isa, kažem, on, da. I sa saletom sam stajao na bini. Znači, to je bilo suko... dvije 2020. na prvenstvu Srbije. Bo, Boga mi je bila oštra borba, moram da ti kaže. <laughs> Nisam mu se ono predao. Ali dobro, svaka čast. Sale je jedan stvarno prvo odličan novak, dobar čovjek i ja tek očekujem da će on da napravi pravi rezultat. On je jako mlad. Mm. Da, on je jako mlad, je istina. Jako da. mlad i nema još tu, nije, nije to još ta kvaliteta mišića koja ipak dolazi malo sa stažom i sa, sa godinama. Da. Ali to su gabariti ozbiljni, mislim. On kad bude napravio tu dubinu koju treba da ima, bit će pakujem takmičar. Mislim, on je sam ekstra. Ali eto, ne znam zašto je to tako, zašto nema ljudi više. Teško je, težak je sport. Jeste, stvarno je težak sport i ne bi ga poredio ni sa jednim drugim sportom. Jer tu si vezom vezan si, e, moraš, moraš da vežbaš, moraš da da jedeš, mora da se odmaraš. E, nema opuštanja. Čim se opustiš, ideš dva koraka u nazad. Sve se vidi, da. Sve se vidi, bilo kakav pad, bilo šta, bilo, bilo šta da si krivo napravio što nisi trebao, sve se vidi na formi. sve utječe na formu. Jeste. Težak posao. <laughs> Je. E, kako, ka, kako, kako ste prije e, radili, kad gledamo na tim isto natjecanjima i to e, u onu fazu dehidracije prije, e, prije takmičenja i zašto to pitam, to sam baš i mislim sa Peđom pričao, zato što e, imamo, ima, imamo ovaj fenomen danas, da danas ljudi izlaze na natjecanja jednom u godišnje, jednom u dvije godine, ako i toliko, pa izađe, ne znam, izlazi samo na Olimpiju i, i tu kad gledamo neke natjecatelje, dosta onako biraju takmičenja i izlaze na dosta malo takmičenja, a prije vi ste nekako, koje god da je bilo takmičenje, vi ste njega išli, uopće ste niste, nije bilo, nije bilo bitno da li je za dva tjedna, da li je sljedeći dan, da li je jučer, sutra, na, na, na puno na natjecanja ste izlazili. Uh, kako, zašto i kako onda, pretpostavljam isto da niste radili nikakve ove teške dehidracije, pa da onda možete odraditi ono komotno par, par natjecanja za, za, redom bez ikakvih problema. Pa što se tiše dehidracije, pa radila se dehidracija ozbiljna. Ja recimo... <laughs> e šta, šta, znači ozbiljna? Ozbiljna znači da nisam... Dešavalo se da ne pijem vodu 48 sati. A da li bi prije toga pili ono puno vode kao, pa bi stali pa, samo odjednom? Pa, pio sam velike količine vode, pa sam zadnjih dva dana recimo smanjivao ono, na i po dva i onda sam sasvim ukidu. I punio se, što se kaže, ono na suvo hidratima i to, ali sam ipak morao da uzimam pomalo ono čisto e, zbog e, iskorištenja tih ugljenih hidrata. Ali nekad nismo ni pili uopšte. Toliko smo bili tvrdoglavi, srećem se u Atini, ja i Marko Dimitrivić narezali limun i, i sišemo onaj limun samo da ne bi pili vodu. A u, na, na polju temperatura četiri stepeni. Pa ti gubi <laughs> a trpiš ono, ajde samo da prođe ta bina. Sjećam se, moja bivša supruga stoji pored mene i drži flašu vode, ja treba stanem na binu. Kaže, pa uzmi dva je samo evo sad izlazi. Kaže, ne, kad završi <laughs> I tako je i bilo. Kao pa sanatici. Jel se, jel se to kasnije, jel se to kasnije onda promijenilo? Tipo ovo 2020. 2021. Menjalo se. Krenulo se ono malo sa više vode i to, ali ne znam, treba telo dobro da se izdehidrira. Po meni. Pa ne, da, pa ne znam, da, baš sam ti reći, meni sad kad pada na pamet, kad malo razmislim o tome, o nekim formama na kraju mi ispada da e, i na ovoj vrhunskoj razini oni koji su bili jako deg, odnosno koji nisu pili vodu su zapravo još i najbolje izgledali. Koliko god možda to bilo kontradiktorno nekim teorijama, ali kažem, i neki osvajači Mister Olympia, ako pričamo i to, oni baš koji, koji nisu pili, pili vodu, na kraju ispada da, bez obzira što se ono kaže, pa kao, pa treba pit, pa nema potrebe, ne pit, meni to malo ipak u praksi, nažalost, drugačije izgleda. Isto je jako bitno čime se čovjek puni kak kakva, je vrsta ugljenog, ugljenog hidrata i nema dosta tu stvari koje treba da se uklope da bi to bilo baš ono kako treba. Nekad pogodiš, nekad promašiš. Nije ti jasno zašto si promašio, a sve si odradio kao prošli put. Jednostavno nije došao taj dan takav. Nije izgledalo isto. Trebalo je da bude tako, a nije ispalo dve forme i jednake nikad niko nije napravio. To je izuzetno teško da se pogodi. Da, da, da. Ali ja sam radio te dehidracije stalno. Imao sam oštrinu ozbiljnu. Dešavalo se da budem blaga na vagi, ono, baš da, i da kasnije pobeđujem ljude na bini koji su teži od mene preko 10 kg. A to je to. Mislim, ti ako dobro odradiš formu prvo, ako imaš separaciju, imaš se dobro izdehidriraš, pa to popuniš na pravi način ugljenih hidrate. Pa to mora da popuca na bini. Kad, kad uđeš u pozu, to mora da puca, brate taj vizualni efekat mora da bude strašan. Čovjek koji stoji pored tebe možda bude i 10-15 kila teži. Kad ti uđeš u pozu, on se ne vidi, on je kao balon pored tebe. Reflektor ga jedne. A šta bi kad, kad bi, kad pričamo o punjenju, da li, da li su bile ono suhi izvor ugljikohidrata ili je bila i kuhana riža, recimo krumpir, i, I to, da li neko voće isto, šećeri nekakvi? I riža, i kuvan krompir, i ušećereno voće, i slatkiši na kraju. Bitno je samo vodu da, čini mi se vodu, kad ne pijem mogu da, da pojedem ne znam šta. Neći da, mi da, da. Form. Ako je forma dobra naravno. Da, ako je forma dobra, nema šanse a ne ono kad, kad je neko masan pa misle da je voden, pa onda da. pokušava svim silama nešto napraviti, ali onda nema pomoći. Teško, Teško je jer e, ne gleda taj čovjek realno nekad svoju formu, znaš. Desi se da promašiš formu, a tebi se čini da je to ok, da je isto kao što je bilo ranije, a nije baš tako. Tek kasnije kad pogledaš snimak ili fotografiju vidiš da to nije bilo to, negdje si pogrešio, negdje si zajebo stvar. Pa je, je, ali da, da li su se uh, u to vrijeme uh, koristili nekakvi diuretici prirodni ili ovi drugi ili se čisto išlo na izbacivanje no, vode ono u potpunosti? Se prirodni i ovi drugi i sve je bilo, ali zadnjih par godina nikakav diuretik nisam koristio par takmičenja, jer sam vidio da to mogu vodom da odradim. Da, da, da. da, da. To je iskustvo da se toliko nalevam vode i da voda očisti praktično sve. Sav kompletan taj višak koji ostaje ispod kože. A diuretici to ne bi preporučio niko. Mislim, da, je... pogotovo neke one agresivne. Van. Tipa Lasix, Urinex, Spirolacton i te stvari. Lasix je jako agresivan. Nije, da, zašto ne štedi? Ovaj, minerale izbacuje se van i pogotovo injektivni, onaj je, je pakao. Da, nema potrebe za tim. E, može da se odradi kad forma kasni. I onda ajde... Taj višak. Ali opet prava forma ako nije odrađena onako kako treba ona neće da izađe na video ako si ti uzao diuretik. Da, da, da. On će te još više ono nekako izravnjati. Najbolje da se uh, krene s dijetom na vreme i onda na vreme. Ako treba i 3-4 mjeseca ran pa polako izbaciš jedno, drugo, treće. Znači, dok ne dođeš zadnja tri, 4 dana, ono da budeš na nula hidrata, isprazniš se skroz, pa se onda lepo na to sve izdehidriraš, e onda kreneš sa punjenjem. I onda bi trebala forma, bude dobra. Kad se to tako da. odradi. Ma je, je. Kaže, ako je forma dobra, ne možeš ti tu puno nešto onda pokvariti. A što se tiče kardija, kakav je omjer bio onda tad kardija? Jeste radili svaki dan kardio i ono kasnije kroz karijeru? Kako, kako je to, to izgledalo onda? U jednom periodu karijere na samom početku nisam radio kardio. Znači, radio sam ono čisto ono formu radio s opterećenjima, sa tegovima, jake, intenzivne treninge, držao dijetu i na taj način dolazio do forma. Kad sam došao u Beograd, krenuo sam da radim kardio i radio jedan određeni period i pravio sam par dobrih formi sa kardijom. Dok uh, zadnjih godina, kad se zadnjih par puta takmičio, i krenuo sa ovim mojim kružnim treninzima, nisam radio kardio uopšte, na kraju bih malo ubacivao bicikl da ono izlačim iz nogu ono ostatke što se kaže i to je to. Ali nisam svakodnevno radio kardio. K ko koje su bile neke oscilacije u težini recimo za binu i kad je, kad je bio off season, znači kad nije bila sezona? A najveća telesna masa mi je bila oko 120 km, To je bilo neke, možda, 2003. četvrte godine. Poslije toga sam imao manju masu i skidao puno, puno manje kila. Na zadnjim takvičanjima sam, recimo, sa 189 kila skidao na 99 stolov. 97, uh -huh. I uživo sam da pravim form. Znači, uživo sam da gledam <laughs> ljude koji imaju kvalitetnu formu. Desilo mi se par, pre par godina, odustanem od takvičenja, ne pre par, ima, davno je bilo, još bio sam u Beogradu kao neće se spremati ove godine odustao sam i dođe jedan moj drug i on je krenuo da se sprema tad već i on zadigne šorc ovako i stegne nogu, zategne nogu ono separacija vene onako i mene što se kaže ono, uradi me šaram ono i ja krenem da se spremam poslije toga znaš koliko, je te, koliko sam ja cenio kad vidim da je neko uložio trude to odrađeno na pravi način. Mm -hmm. Teško je odraditi pravu formu. Da, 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 pa je, mora čovjek, mora, moraš biti gladan. Ako nisi gladan, nešto krivo radiš. Mora. Ne možeš ti da jedeš prdok i i da držiš dijetu sa, sa mastima ako hoćeš pravu formu, Da se ne laži. Da, da. Da. Koliko bi, koliko bi za, za vrijeme tih priprema, koliko bi nisko onda išli, recimo, kako ono, ajmo, ajmo staviti se u neki vremenski okvir, neka dva, tri tjedna prije, prije takmičenja, kak bi prehrana izgledala? Šta bi, šta bi jeli onda kroz, kroz dan? Ja po obroku nisam jeo više od tri kaške pirinča ono zadnjih dve nedelje. A sad koliko je to hidrata, to je smešno. I imao sam uvek belo meso ili uglavnom sam jeo piletinu i najbolju formu sam pravio sa pilećim belim mesom. U van sezoni junetina jedno vreme i koljsko meso dok sam živo u Beogradu ali za formu je najbolja piletina, pogotovo za teškaše. Mislim da teškaš ne može da jede oslić. Slabo je to za njega. Koliko on to oslića treba da pojede da bi, da bi održao volumen mišiće i mjesto? Puno, je jako puno. Slaba je to hrana za teškaš. Piletina da, nutritivno okay. je, jako slabo. Piletina je ok. I sam po 400 grama piletine po obroku, sigurno ukoliko, kol, koliko bi to kila mesa na dan bilo? Pa jeo sam od, jeo sam i po dva kila, jeo sam kilo i po, tako, jeo sam dosta mesa. Znači, koliko je pilića prošlo u životu? <laughs> <laughs> da. Znaš, <laughs> nas bodybuildere mogu da optuže za za poboljš piletine da. <laughs> definitivno da, da. još tamo je najgore samo, samo prsa pojedemo da. ali stvarno najkvalitetnije meso za te takmičarske pripreme i obično je tu išlo još i neko povrće jer povrće mi je jako prijavo sveže i lakše pojedem tu hranu i ali izlava se, trenici su bili pak... pet. Mm, samo još Kaj, do, što se tiče prehrane. Bitno je kad je teško ono da odradiš seriju, da ti stegneš zube i da je odradiš kako treba. Kako si ti Još samo, da prvi... samo... Je, je, je. Al samo da, da ne zaboravim misao. Masti, je, jeste li unosili ili ne? Onda znači se bila bi to prije takmičenja bila bi piletina znači po znači ništa masti ja, samo da to da ne ja, zaboravim. Ja masti nisam unosio kad sam pravio sformu. Znači zadnjih... Za Pogotovo tako pred krajem. E da da znači zadnjih tih šta ja znam 5-6 tjedana znači. možda tako nešto. Ništa. Mislim uzimao sam ove ovaj omega 3 to ali ali masti ovako kroz ishranu ne. E sad, taj trening, intenzitet treninga, da li je cijelo vrijeme ostaje isti? Znači, ono, to, ono, ne ide, padaš u nesvijest, ali nema veze, ti vučeš dalje, pa pa makar pogino, što bi rekli. Znate šta je dobra forma i kako se pravi dobra forma? Znaš, kad radiš treninge, skidaš kile a slaga, intenzitet, rast. E, to je, to je, mislim, dobra formula, ali znamo svi kako se to postiže i kako može se postigati. Znači, skidaš kile, a pojačavaš trening, serije, težinu serija, broj ponavljanja. Broj otkaza. I brusiš to, to telo, taj mišić da, da ispadne onako kako si ti zamislio. Da, a jel bi radili ono tipa neke supersetove, gigasetove to, ili išli pa, vježbu da, po vježbu pa, cijelo vrijeme? Radili smo i na tri mašina od jednog četiri ono, kružne za grudi, recimo u Beogradu dok sam bio na Hamerima, poređamo na tri sprave tegovi sa jedne na drugu idemo i kad izbrojiš sve to izađe 50 ponavljanja serija. Da, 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 da. Onda smo znali da radimo seriju Čučnja, pa seriju Presa, pa još neku vežbu za noge, ne u sad, onaj prednji čučanj, ono bez opterećenja, onako. To smo povezivali sve, znači da, da bude ono u maltene u jednoj seriji, bez daha odmora. I koliko bi, koliko bi vremenski trajao trening sve zajedno? Ta zavisi, nekad sam vezivao trening s tegovima koji je trajao po sat vremena i poslije toga je išao na kardiju, dok sam bio, recimo u tom periodu. Ali morao si se posle dobro nahraniti, morao se odmoriti za, za, za sutrašnji dan, za, za sutrašnji kardio za sutrašnji trening, za... Morao si zadržati svežinu sve za klijente sa kojima si morao da nastaviš, da radiš. Jer, jer nije bilo vremena ono kao, je, ja sam sad skupio lupanj, imam 10-20 100 eura na gomili i sad ću ja da ležim, da odmaram, idem na trening gdje samo vraćam se kući, jedem i to mi je posao. Pa nismo mi bili na tom nivou još. Bili bi mnogo bolji da jesmo, sigurno, ali morali smo u tom periodu i da radimo. Da, da li su to, da li to bio neki posao uvijek koji je povezan, recimo, uz privatne treninge ili pak nešto drugo? Pa, radili smo ovo. Ja sam uglavnom radio privatne treninge, uglavnom pisao programe pred privatne treninge. Radio sam nešto na početku, neke vrste obezbeđenja kad sam došao ali to me nije posebno zanimalo nisam u tom svetu uopšte. E, trudio sam se da unaprijedim taj svoj trenerski posao i, i dam danas ga radim ok da da da, se ima da, puno možda i više mogućnosti nego što je to prije bilo jer vjerujem da ono puno puno manje ljudi je treniralo rekreativno kao što što do to danas rade. Ali sad bi ljudi htjeli nešto da naprave konkretnije, ali ako može, znaš, neka light varijanta, nešto malo mekše, ali da izgleda tako približno. Pa prijatelju, ako hoćeš da izgleda već približno, onda moraš malo to ozbiljiti. Da, i nema kompenzacije, mora se trening je trening i to je to. Da. Teško je ljudima objasniti da predstaviti to na pravi način. Jer oni krenu sa nekim svojim filozofijama, znaš, oni imaju svoje neko viđenje o tome i sad ti kad im pričaš drugu stranu i pravu istinu, oni, znaš, to ne mogu baš da shvati. Bye. Ali dobro, imam i ja sad u teretani par momaka koji onako prude se, grizu ono koliko je u njihovim, u njihovim nekim mogućnostima i treniraju dosta ozbiljno. Ali sad, za neki veći potencijal, za neke takmičarske pripreme veoma teško. Pre par godina sam jednog momka uspio da spremim i prvi put je izašao i napravio je zavidan rezultat. Stvarno, bio je drugi na državnom prvenstvu, prvi put je izašao, ali vidjet ćemo kako će to sad nadalje da ide. Ima li ambicija za dalje? Da, imali ambicija. Da li postoji računica? Danas je sve računica. Danas se sve da. računa da li je to isplativo na danje staze. Da li će on nešto imati od svega toga i Ali dobro, nije to, za bodybuilding nije za svako. Ne može u bodybuilding svako. Kad je, kad je počela ta, uh smanjivat se taj broj natjecatelja u toj u teškoj kategoriji. Da li je to pojavom ovih novih kategorija klasika, pa klasik fizika, fizika ili je to već počelo ranije? Pa mislim da ima dosta utica i to. Znaš, to je jedna lakša varijanta. Momak recimo obuče short gore lepo ono izgrađen do neke mere, atletski uradio par desetina zgibova i, i nekoliko stotina sklepova i već je to ta neka forma koja može da prođe na bini, znaš, ono, neka dijetica, onako malo se to utegne, obuči se dole šort, ne moraju noge da se rade i ono, izađe takvu na binu. To je lakše. Sigurno je Je, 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 definitivno. Možda je ono, mislim i što neki kažu da nije, ali ja se iskreno ne slažem s time, nikako. Da. E sad, klasik bodybuilding je jedna lepa varija po meni. Sad pogotovo i na Olimpiji, to izgleda onako, baš kao bi što bi trebalo da izgleda sve. Znači, jedna lepa, da kažemo, prirodna muskulatura, onako, ništa ono prenatrpano, a ima sve što treba da, da ima jedan ono, takvi črna A open kategorija je sad otišla ono, u neki oblik, ne znam, ja volim to da pogledam. Meni je to atraktivno. Volim, ali... Ne znam, ja... Ja... ja, ja ni u tom momentu kad sam ja bio najveći, recimo, nisam, nisam video sebe u... Na tom nekom nivou. Meni je to bilo mnogo, mnogo veliko. A bio sam i ja ono, veliki u tom periodu. Ali koliki su tek ti ljudi, imao sam prilike da, da gledam neka ta profesionalna takmičenja. To su. To ne deluje stvarno, stvarno. Ko je neko naj, najimpresivniji, recimo, ko je, ko je bio možda sa masom, kog bi onako izvojili da, da je ono, da je stvarno izgledao nadrealno? Pa, Coleman, naravno, broj jedan, Dennis James, onda Marcus Rule, Jake Cutler, ali to su ljudi koji su stvarno ono ogrom Dorijanovo na tom prelazu kad je uzeo e, titulu, preuzeo od, Hen, od Henija i nastavio dalje da vlada s njenom. je bio nešto specijalno. Nasir u Sombati. Tako. Kevi u Evroni. Je. Je li bio kakav susret u prošlosti s nasarom Možda s obzirom da je Naser bio tu tamo početak 90-ih, čak još uvijek. Nisam, koliko nisam, ja znam. Nisam imao nisam... prilike Nasera da vidim uživo. Ne, nisam, ali ono što sam video, kad je stajao pored Dorijana, on je bio već Dorijan. Da, da, je, pa trebao pobijediti definitivno ono koje je da, 97. 97. trebao. A sad, zašto je pao taj broj takvičara i ta popularnost? Pa verovatno zato što su ljudi krenuli u ove ovaj neke lakše varijante, jer on na taj način sa tom nekom nazovimo lakšom kategorijom može da dođe do medalje na nekom međunarodnom takmičenju da dođe do neke stipendije do nekog sponzorstva titula je titula medalje je medalja. Niko, niko sutra od neupućenih neće znati da li je to titula u, u lakoj, i teško ili fizik ili uh, body klasiku, nebitno. Teško ljudi shvate to, znači, ne možeš svima to da objasniš, koje su to razlike, a ima razlike velike. Da, ali uh, danas kao često ta, ta motivacija je novac, znači ono, ne, netko se neće prijaviti na neko takmičenje jer nema novčanih nagrada. Yes. Znači, jer ono, ne, ne osvojiš ništa. No. Ali šta je onda vama, natjeciteljima u to vrijeme bila motivacija? No. Znači, nije bilo novca, nije bilo nagrada, nije bilo suplemenata, da dobiješ ono, 10 kila proteina, nije ničeg bilo. Dobiješ pehari i, i više manje to to je. Šta je onda bila motivacija? Da li je to baš ono strast i ljubav i, i tu sve staje zapravo. Znaš šta je bila motivacija listi? Da budeš to što jesi. Da budeš onako možda drugačije od ostalih. Da kao pojava deluješ drugačije, da, da nosiš nešto svoje sa sobom, da, da se razlikuješ od drugih. Ja mislim da je to meni bila motivacija i volao sam to od malena, volao sam te mišiće i volao sam da ih, da ih nosim, meni je to bila motivacija. Sad takmičenja su došla kasnije, bio sam uspješan Takmičenja. Da, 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 razumljivo. A kako, kako, kako je, kako, kako, je prije bio isto taj odnos ljudi? recimo prema vama, znači ako bi vi recimo tamo 98. 99. otišli na tržnicu u nekakvoj majici bez rukava, ono kak kakva bi bila reakcija drugih ljudi koji su na to vidjeli, jer onako za to doba je to dosta bilo nespecifično, jel? ne bi, ne bi viđao takvo nešto svaki dan. Pa, znaš kako, pa nisam ja nosio te majice pa ja, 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 kažem ono, hipotetički, jel? Iskreno nisam malo ja, mislim, volao sam da, da skine majicu na plaži, ono, ok. Ali ta što se znalo, mesto gde... Eto, eto, možemo, možemo na plaži onda reći. možemo na plažu onda, evo. mi se da prođe madom tako i da vidim ljude da ono sede u lokalima i ono burkaju se kao ono znaš, kao... <laughs> Toga se dobro osjećam, znaš, ono. Prođem tako stazom i sad puno kafića nadi i ti vidiš pune bašte, ono, i, i samo u jednom momentu pogledaš tamo i vidiš, se ono kao burkaju i pokazuju. <laughs> Prstom, pa dobro, normalno je čovjek izgleda drugačije. Meni je to bio lep I dan danas volim da nosim to. Ja sam taj lik, takav sam godinama, ne bi to menjao. Tako živim, živim taj način života. Ali kako, kako sad isto recimo, da, da li ljudi onako vi, nekako više, ono, jel bude kakvih komentara, ono, kao super izgledate svaka čast, ono, bravo i to, ili se više boje onako su povučeni? Ne, ne, nema čega da se boje, ali <laughs> e, ljudi su, ono, uglavnom sada, kad mi priđe neko, uvek, uvek to, uvek me pohvali na neki način i to je neka doza i poštovanje i divljenja i ono, meni to jako prije. Ali dobro, opet sam ja to zaslužio kroz ove godine. Dugo sam radio na sebi. Radio sam, izabrao sam taj put. I ja pošto je svako ko, ko izabere sebi neki put, ne mora da bude to bodybuilding. Ali eto, ja to ne bi menio taj način života ne bi menio. Ja imam prijatelja, lekar I skoro smo se baš sreli pre neki dan. I pita me on, kako, kako si, ovo, šta radiš? Ja kažem, re, reko, brate, i dalje moja teretanica ono, ja vodim taj život, ne menjam ritam, ne menjam ništa. On kaže, samo nastavi. Nemoj ni da staneš, kaže kad budeš stavo, neće biti dobro. Pa da, da, da. Ja sam svestan toga i da je, da je on, on je meni to rekao, ali ja sam znao to i, mislim, jednostavno ja to osjećam. Već. Jer desi si se ono vežeš, ne treniraš par dana i vidiš da odmah nije to to. Krene nekako, E, osjećaj drugačiji krenu, krenu da te pa muče iz globovi i te tetive i ono jednostavno ti si navikao da se opterećuješ na taj način i živiš taj život i to je to e, Da, nekakvih isto ovo što smo ranije spomenuli velikih pauza nije bilo jel tako ovo, u, biti, u biti ajde kad gledamo kronološki znači od 96 do 2021. Uh, jel svak, svake godine se izlazilo na takmičenja? Nisam svake godine. Izlazio sam redovno do neke 2010. Redovno, znači pa dobro, i to nov... je puno. To je, to je 15 godina skoro. Da. To sam, izlazio sam svake godine bar po jednom ili po jedanput ili dešavalo se da izađem i dva puta za sezon. A recimo od 2010. do 2013. sam pravio pauzu. I onda se 2013. vratim i tad sam imao 42 godine. I vratim se u Beoradu, prvenstvo Srbije, i ja pobedim tamo u Demapsu. Znači, bila je ozbiljna konkurencija. Došli su momci, da ne nabrajem sad ko je bio tamo, ok. Uh, Iz te neke mlađe garniture izuzetno s cenim uh, Maksima Trzina, e -e. Uh, Milana Savića, Tozu Milenkovića, Sašu Draškovića. Eto, sad se pojav, pojavio se Mirnes na Doni. To, to što vredi kod nas. Pa znamo se mi svi, znači, sa ovih prostora. To su novci koji su recimo nastavili nešto posle nas. Da i napravili su i oni značajne rezultate stvari. Je, Petar Klančir. Petar Klančir je ovo klasa za sebe, ali recimo sa njim sam izlazio 2011. u Bihaću. Ja, on i Jadran. Iva žestoka borba on je tad bio mlad. Jadron. da, da, on je bio tad, koliko je, on je tad imao, on je tad imao 20 godina možda. Da, dobro, on tad još nije sazreo, bio ono kao, kao, kao neki takmičar, ono možda je to bilo neko od njegovih prvih takmičenja. Se A ko je, ko je pobjedio? Jadron je bio prvi. Dobro, Jadran je isto bio ta, ti, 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 tih par godina, Jadran je isto bio, baš, da. Jadran je bio, stvarno, stvarno imao je ta leđa baš dobro odrađena. Mm, da, da, da. On je dominirao o leđima i to je to. Zbog visine možda malo noga mu je tu ono, ali je bio jako dobar. Altera, vidjelo se da je potencijal neviđen. Još tad mm. Ali vidim da je on nešto u zadnje vreme kao da je, da je stao sa tim nekim takmičarskim pripremama. Ja sam njega iskreno očekivao na Olimpiju, u prvih deset, ali i još kasno za njega uživo. Da, baš sam to htio reći, ali ima još uh, ono koliko ima šanse još da recimo dođe na, na olimpiju. Da li da li može sad uh, ostvariti nekakav ono značajan napredak koji bi ga gurnuo korak, korak bliže ka Olimpiji. Um, hoćeš da čuješ šta ja mislim o tome? Naravno. Pa, znaš kako? Pero je kad stane u prednju poziciju. prednju duplu biceps, on je impozantan. Stvarno. Kad se odkre, okrene od pozadi, ono što bi ja dodao, tu, puno više dubine na, na lopatica. Znači, taj srednji deo leći. Tu kad bi dodao malo, Uf bio bi strašno. Znači, on ima ono, kad stane u relaks, od pozadnji, ima širinu sve. Kad uđe u zadnji lat, to je široko sve. E sad, kad stegne zadnji dupli biceps, treba malo gdje debljine na lopatica. Hmm. Znaš, se slažeš? Pa, da, da, da. taj, taj zadnji dio, taj leđa, Čini mi se malo da ima ovaj, ove visoke latove isto. Ali sad, kol, koliko se to da ispravi, to možemo vidjeti kod ovog. Akim Williamsa isto recimo, ima ogromne, ogromne latove ima. Da. Ali onako, dos, doslovno mu počinju tu nekako ispod pazuha, onako jako čudno zapravo izgleda. Mislim da... Mislim, da to, mislim da to kod Pere toliko nije slučaj da samo fali te gustoće nedostaje. Da. Ali ja mislim da je to načina. Ja sam, recimo, mnogo, mnogo istraživao ta leđa, jer su meni djenecki leđa mnogo zaostajala. I uh, mislim da to on možda popravi. Per. A to kad bude na ono što treba da bude, bit će opasno. Spredo je strašno. Ali kažem ti, taj zadnji del leđa, još malo dubive, pogotovo u gornjem delu od lopatica. Tu bi ja još mese malo. E, za, za ovaj zadnji dio možemo proći malo, evo da vidimo onda zapravo koja je nekakva budućnost bodybuildinga, e, pogotovo teška bodybuildinga, evo imamo sad tu situaciju, da se u Detroitu održava jedan pro show i prva nagrada, znači nagrada za prvo mjesto je 25.000 dolara i javilo se samo pet ili šest takmičara na, na, natjecanje i sad kad gledamo ono šta se događa i pojavom tih nekih novih kategorija šta, šta misliš kako izgleda ta budućnost na te teške kategorije vidimo koliko malo teškaša ima kod nas da li će ovaj klasik fizik u jednom trenutku preuzet ovaj bodybuilding dio, ajmo tako reći. Da li će postati popularniji ja mislim... ili veći od od bodybuildinga? Ja mislim da klasik fizik treba da preuzme primat. I da po meni ova open kategorija će sama po sebi da ode u zaborav mislim možda to i nije tačno, ali klasik fizik je sad puno popularniji i mnogo ljudi lepše izgledaju prirodnije to su i oblici i oblici i obimi da, tačno, da. Takvi kako treba da, da izgledaju nema kockastih figura nema mislim nekih ogromnih obima ne znam kome to može da bude lepo. pa da gleda se da neki gledaju amerikanci vole te te frikove meni se čini dosta onako da, da onako imamo da nam je onako podijeljeno jedni vole te, te, frikove ono što, što degutantnije to bolje a drugi više zagovaraju taj estetični dio i nema nekako neke sredine, jel'o? Ili je jedno ili je, ili je drugo. Ne znam, gde ide budućnost, ali volo bi da se nam to šta rade Amerikanci tamo i šta će biti na Olimpiji, to je meni lično manje bitno. Meni je bitno da ovde se nešto promeni. No, e, a šta se, može, šta se može promijeniti? To je pitanje. Pa, pitanje je koliko mladi ljudi hoće da, da zagrizu sve to i koliko je interesovanje. A zavisi će isključivo toga koliko mi sa nekim određenim iskustvom i možemo da kažemo i znanjem budemo sposobni njima, svima to da približimo i da ih na neki način nateramo da, da misle u tom pravcu. Sad... Moramo, da, moramo promociju raditi. svi slučaju. da radimo promociju, moramo da sarađujemo, moramo da se družimo, da se poštujemo bez neke suete suvišne, jer ako ja kažem da sam ja zaslugom nekog čovjeka došao do nekog nivoa, znači on je meni u nekoj ravnoj bladosti pomogao na neki način. Ja ne vidim razlog da neko kome je bilo ko od nas pomogao kasnije to stalno negira, prikriva, Uh, znači, kao u fazonu, ja sam iznikao sam iz zemljice, nikome, ono, uh, Nigdje nisam ništa pročitao, od nikog ništa nisam naučio, nikog ništa nisam pitao, sve sam ja to sam. Pa nije, prijatelju to moguće. Evo, kad da, budemo da. malo iskreni prema sami, mislim, prema, prema sebi, i prihvatimo neke stvari, da je to tako, bit će bolje za sve nas. Znači, moramo da poštujemo jedni drugi, pre svega, da bi nas poštujemo. Mislim, nekako, nekako se čini ovako dosta, koliko god nas malo ima, opet e, onako, e, nismo, nažalost, u poljenim dijelovima svi složni, ako bi trebali biti. Upravo iz tog razloga, jer nas nema puno, ali dobro, nažalost, puno puno je tu ega i svega, da. tako da, da s nekima, i koliko god možda ih ti i želiš, jednostavno ne možeš, nažalost, urađivati dok oni možda sami ne shvate da, da, da nemaju ništa od toga realno. Nije, nije bitno ko je nekad pobedio na bin nekad su bile u pitanju stvarno nijanse. Sudije su nekad teško donosili, donosile neke odluke, ali bitno je da, da ljudi kasnije, kad sve to slegne, a potrebno je vremen, da shvate da smo mi ipak zajedno u, na nekom putu i da mi jedemo taj, neki isti zajednički klem. Pa da, pa mislim opet na tim takmičenjima nije, ako, ako nas je netko pobjedio, pa mislim nije on kriv. Nije on ovaj, su, suci su ga izabrali, tako da... da nekad, nekad se ne možemo ljutiti specifično na osobu, nego možda bi da. trebali malo više biti ljuti na, na ovaj... Na, na suce, jel? <laughs> Ali teško je to bit mislim, jer onako. Težko, opet. Težko. Ovaj, ovaj, te, ovaj te pobijedio, da. Da. Težak je Težak je naš sport u tim nekim stvarima. Ne možemo mi baš to svi da shvatimo svako od nas jednako. Ima dosta su je stvarno ali ne bi trebalo, trebalo bi da se držimo za... Pa kažem, s obzirom onako generalno kad gledamo cijelu scenu koliko zapravo malo ljudi ima, definitivno, definitivno da. Eha teba. E, Saša, ja sam sam nešto, evo, imao sam, imao sam tebe na popisu, pa evo sad smo odradili, tako da za ovaj početni dio, kako svima kažem, tako ću i tebi, odradit ćemo sigurno ovaj još, jer uvijek ima tema o kojima možemo razgovarati. Znači, e, Nismo, nismo, evo, još, još snimamo. <laughs> ja te samo... <laughs> ja te se stvarno želim zahvaliti jako puno na vremenu, bilo mi je zadovoljstvo, jako ugodno razgovarati s tobom. Ja se nadam da, da se prvom prilikom i vidimo, nadam se da ćemo jedan trening u skorijoj budućnosti isto tako ovaj, odraditi zajedno, jer volio bi, volio bi vidjeti ovaj, ovaj, taj trening i doživjeti ga uživo isto na svojoj koži. E, tako da hvala, evo hvala ti u svakom slučaju još jednom i, i, veselim se isto što ćemo sigurno u budućnosti još, još neke teme proći hvala i tebi također bilo je zadovoljstvo pričati